Evo nas poštovani gledatelji ponovno u studiju emisije Katara. Treća utakmica od 9 odigranih na ovom svjetskom prvenstvu završila je 0-0. Maroko-Hrvatska bez pogodaka u prvom kolu skupine F. S nama su Anton Samoveska, Tomislav Ivković i Mario Strahonja. Antone, kakav dojam je na vas ostavila ova utakmica u kojoj eto Hrvatska nije uspjela doći do pobjede? Kako smo igrali, tako smo i prošli. Koliko smo uložili da uzmemo, toliko smo i uzeli. Marokanci su se u nekim trenucima nudili. Davali su nam lopte na svojoj polovici, ja sam prebrojao 7 lopti, potpuno krivih, oni paralela, takozvani paralelnih lopti, koje se ne smiju uopće u nogometu odigravati. Što on, u pionirima trener igraču usadi, to nikad u životu nemoj igrati te paralele, osim ako si nisi 100% siguran. A uzeli smo te lopte, a te lopte nismo uspjeli iskoristiti. Nismo uspjeli iskoristiti iz jednog jedinstvenog razloga, jer smo premalo igrača dolazili u suparnički kazneni prostor. Kad god smo pogledali, to su oni bili u takvom višku, u ordinarnoj našoj kontri, oni su bili u nevjerojatnom višku, Marokanci. Kod nas je bilo ono, naravno, kod nas je bilo odličnih mjesta, recimo, naši stoperi su odigrali odličnu utakmicu. I Lovren i Guardiol. I hvala Bogu da jesu. Livaković je bio siguran, ali nije imao niti nešto previše posla, jer Marokanci nisu toliko prijetili. Mi smo imali samo na mah 2 trenutka kad se činilo da bi se naša igra mogla razgorijeti. To je bilo potkraj prvoga poluvremena i to je bilo negdje oko 50. minute drugoga poluvremena kada su se događale neke situacije koje su mogle završiti i povodkom. Tomislav, je li ključan taj problem bio premalo igrača u završnici? Nešto ste već istaknuli na poluvremenu što se tiče Modrića. Generalno, vaš dojam? Pa generalno mislim da je bilo premalo raspoloženih igrača na današnjoj utakmici da bi mogli napraviti više. Ni u jednom momentu se nismo postavili kao favoriti. Nismo držali konce igre u našim rukama, nismo stavili pritisak, jer uvijek smo igrali pod nekom ručnom od straha šta će se desiti. Ja mislim da smo, moje skromno mišljenje, da smo možda čak precijenili kvalitetu ne toliko ekipe koliko individualnu kvalitetu igrača Maroka i onda smo igrali po tom takozvanom ručnom kočnicom. Mogli smo više, ali isto tako smo pokazali i jednu vrstu nogometne inteligencije. Jer kad imaš igrače koji znaju da nisu pravi u današnjoj utakmici, nismo forsirali, nismo tražili, nismo igrali nešto bez veze na pamet, tako da, ajmo reći, ovo je pozitivna nula, bez obzira na očekivanja i svi smo željeli da Hrvatska pobjedi, no međutim, kao što je Anton rekao, utakmica čista 0-0, ni jedni ni drugi, ništa specijalno i idemo dalje. Mario, dvoboj vodio Argentinac Rapalini, kako je po vama dijelio pravdu? Sudio je vrlo dobro utakmicu, po svemu viđenom vrlo dobro pripremio utakmicu. Dao je na raspolaganje svoje povjerenje igračima, pustio je čvrstu igru, neke situacije su bile granične sa žutim kartonom, međutim rekao je u redu, evo vam moje povjerenje, vratite mi ga. On je djelomično riskirao da utakmica možda ne eskalira, ali svojim autoritetom sjajno je dalje vodio utakmicu. Sa jedne i druge strane bile su potencijalno 2-3 starta za žuti karton, međutim samo jedan bi onaj odlučujući glavni, onaj 70. minuti igrača Maroka, gdje on doista onda tada presjekao i rekao ipak sam ja autoritet na terenu. Vrlo dobro suđenje, potpuno drugačije od svih onih suđenja koje smo do sada gledali na prvenstvu. Znači, jedan karton, vidjeli smo masu kartona na drugim utakmicama, nije cjepidlačio, pustio razvoj igre i u dvije ključne situacije ispravne procjene. Da, to ćemo naravno i pogledati. Dakle, nemamo zamjerki, dobra kontrola susreta. Hvala vam. Prije nego što odemo još u detaljnu analizu, pogledamo najzanimljivije trenutke. Idemo čuti prve dojmove našeg kapetana Luke Modrića. Luka, teška utakmica. Naravno, svi su priželjkivali tu pobjedu da se tako uđe na kraju 0-0. Pa dobro je, kao što ste sami rekli, dosta teška utakmica. Pogotovo prvo poluvrijeme. Mislim da zadnjih 10-15 minuta prvog poluvremena smo počeli igrati bolje, dobro. Drugo poluvrijeme mislim da smo bili bolji, imali smo te neke šanse, nismo uspjeli zabiti, isto tako prvo poluvrijeme. Šteta da nismo uspjeli zabiti. Jedan gol iz tih nekih šansi sigurno bi poslije još i bolji bili. Oni bi se morali još više otvoriti. Ali dobro, prvi bod je tu, imamo još dvije utakmice.
da prođemo grupu. Evo to, kao što si rekao, probio se led, sigurno će se sada lakše disati i ništa nije gotovo. Pa naravno, htjeli smo otvoriti prvenstvo sa pobjedom, nažalost nije išlo, ali tek je prva utakmica, sigurno da će nam sada biti lakše kako bude turnir odmicao i nadam se da ćemo još i bolje igrati. Hvala puno Luke, puno sreće dalje. Antonio, Tomislav je rekao, dakle, pozitivna nula, evo izjavu Luke Modrića smo čuli, dakle, sad bi moglo biti bolje, lakše kad smo odradili ovaj prvi susret. Da. Možemo biti zadovoljni tim bodom? Nikad na svjetskom prvenstvu još nismo počeli neodlučenim rezultatom. Da, prvi put. Da, prvi put. Ili smo izgubili, ili smo pobijedili. Bod je dobar. Bod dalje drži situaciju, imaš sve u svojim rukama, potpunu kontrolu, sljedeća utakmica je Kanada. Tako Hrvatska pobijedi Kanadu, to je već gotovo 90% prolaska u sljedeći krug natjecanja. Belgija i Kanada igraju večeras, gotovo. Da. To ćemo već i znati kakva će biti situacija. Evo, nije to baš tako jednostavno. Nije pa nije, je, pa ništa nije jednostavno. Lijepo je ovako reći, pobjedit ćemo Kanadu, ali naravno ima još. Ne, znam da niste mislili tako. Jel mogu se imati po četiri, eventualno dva po četiri, ali... To su neke naše želje. Želje su jedne, naravno, i razumijem šta Anton priča, ali ovaj bod je sigurno pozitivan, uzeli smo bod, imamo sad, svaka utakmica je još teža sad. Jer svaka sljedeća je još teže, jer moraš osvajati bodove da bi prošao grupu. Zato Duda varalica da neko misli, sad je ova sljedeća lakša. Ne, sad je ova još teža. Zato nismo dobili prvu, sad moramo dobiti drugu. Jer ovu drugu moramo dobiti. Ili ako ne dobijemo drugu, odigramo nešto, onda moraš dobiti zadnju. I stalno si podmoraš. Ali to je normalno za ove igrače koje mi imamo. Oni su svjesni da danas nisu odigrali na nivou na kojem su mogli odigrati ili na koji su nas navikli zadnje vrijeme. Ali svi ovi čimbenici od utakmice u 11 sati ujutro po našem na koji su oni navikli, od temperature, od ovog, od onog, protivnik koji izaziva respekt, sve je to okej. Znači, sve ovo što se danas desilo je dobro, je pozitivno, trebamo vidjeti gdje smo grešili, zašto nismo možda uzeli malo više rizika, jer ko ne riskira, taj ne profitira. Da li igrači su sami osjetili da nisu u takvom stanju i situaciji da to mogu napraviti? Ako nisu, onda su bili pametni, jer vidimo u većini utakmica da smo i mi čekali, da mi izgubimo loptu, mi čekamo, oni izgube loptu, oni čekaju, znači nije tu bilo ni jedna ni druga momčad da je nešto riskirala. To je bila više, ajmo reći, taktička šahovska partija, da vidimo gdje će se otvoriti, šta će se otvoriti. Nismo bili u tim među prostorima između veznog reda i zadnje linije njihove obrambenog reda. Uigrale tako da su zavrijedile neodlučen rezultat i da su zavrijedile pobod. I tu nema više od toga. To je bila dijeta od ta prva utakmica. Mnogo nervoze, mnogo grča, što su i priznali igrače. Što je priznao i Gvardiol, da je bilo previše grča. I ono što je naglasio izbornik, nedostajalo hrabrosti da se ide više prema naprijed, da se igra više dubinskom loptom. Ali jednostavno dogodila se takva utakmica kakva se dogodila i sad ne može se pobjeći od toga i nema tu nekakve sad filozofije i nema sad priče o tome kako treba sad za Kanadu izbaciti trojicu igrača ovih, uvesti trojicu novi. To je to što ima. Mene zanima sad, Perišić ne bi ni ubunilo ni jednu sekundu utakmice poklonio nekome drugome, nego bi svaku igrao da li se njemu nešto dogodilo. Nadajmo se da nije. Da li je bio zamijenjen zato jer je osjetio nekakvu bol ili nešto. To mi je najviše strah od svega. Dobro, čućemo, vjerujem, uskoro i neke odgovore na to, a čućemo i što je nakon utakmice rekao Mateo Kovačić. Mateo, prve utakmice je nekako najvažnije, ali najteže. Kako si ti vidio taj dvoboj? Da li je bilo grča malo na početku? Pa je sigurno, je bilo je grčava, nije bilo naše pravo izdanje, kao to znamo, ali prva utakmica bilo je teško, nije jednostavno i mislim da je rezultat pošten, s jedne druge strane nije bilo nekih šansi, par sitnih, tako da moramo se poboljšati, to je sigurno, ali korak po korak i gledamo prema nove utakmice. Možemo li par riječi o dobrim i lošim stvarima, imali ste tu kontrolu lopte, to je izgledalo dobro, ali nekako prema naprijed uvijek jedan taj korak je nedostajao. Pa je, malo nam je falilo prema naprijed, više odlučnosti i da krenemo, ali dobro, prva je utakmica kao što smo rekli i težili smo nekoj kontroli, ali ipak bez prevelikog odlaska prema naprijed, što nam treba
dosta više, tako da sigurno ćemo analizirati ovu utakmicu i biti bolji u novoj. Kako sada dalje, to je samo prva utakmica, jel bod je tu, da li možda opterećenje, jel u idućim utakmicama moramo sad tražiti pobjedu koja mora biti sa više gol razlike, kako gledate uopće na to sada dalje, ili uopće ne gledate još na to? Pa ne gledamo još, prvo se idemo dobro oporaviti poslije ove utakmice, analizirati utakmicu koju smo imali upravo sad i onda gledamo prema nove, analizirati Kanadu, vidjeti njihove dobre i loše strane i naravno težiti pobjede, tako da sad se dobro odmoriti i gledamo prema nove utakmice. Možda samo kratko poruka navijačima? Pa hvalim što su uvijek uz nas i danas također je bilo velikom broju, tako da samo neka nas nastave bodriti i mi ćemo im to odužiti se na terenu. Hvala puno Matej. Hvala. Da, podršku imala jedna i druga reprezentacija na stadionu Al Bayt. Kanada idući protivnik, večeras igraju Tomislave protiv Belgije. Brzi, agresivni, puno duela, ali isto tako igrački nisu toliko moćni. Belgija papirnati favorit, isto kao što smo mi bili protiv Maroka. Utakmica koja može otići u dva smjera, ili totalna dominacija Belgije, ili vrlo teška utakmica sa Kanadom koja se dobro brani, koja gusto stoji na terenu, koja će izaći neko na De Bruyne, da ga zatvori, da mu ne da dovoljno prostora, da razigrava, da ulazi u prostor, ali možemo mi pričati kaj god hoćemo, ali kad krene utakmica, onda se sve mijenja. Čim sudac da znak, sve priče, sve taktike, sve ploče koje su bile, sve analize, sve pada u vodu kad igrači izađu na teren i igraju 11 na 11. Ja gledam, ja to volim pratiti, ja se malo bavim onako psihologija, pa gledam igrače, imam, mogu reći, malo, ajde, možda nije skromno, da jako dobro pročitam ljude i ljudske karaktere. Psihološki. Psihološki. Ja gledam razgovor sa Čorlukom, mlad trener, neiskusan, kad govori o utakmici, vidi se da je nervoza u njegovim očima, da jedva čeka, da ne zna šta ga čeka. Isto tako završila utakmicu, vidim Mandžukić kao tužan. No, međutim, to su sve situacije koje oni još moraju proći, koji su mladi, a možda će im to biti u budućnosti posao, ali sve, točno se vidi koliko je teška bila psihološki utakmica danas našoj momčadi, jer su očekivanja bila velika. Da, prije 4 godine kao igrači prošli svjetsko prvenstvo, ostvarili najveći uspjeh, sada u toj ulozi kao treneri, tko zna što ih još čeka, da. A igrač Chelsea i marokanske reprezentacije Hakim Ziyech dao je izjavu, pa ćemo čuti i njega. Mr. Ziyech, how did you see the game? What do you think? Is this better for your team or for Croatian team this point? It was if I look at our team, it was a difficult game. We let them have the ball more and try to interrupt the ball as much as we can, and from there out we tried to play our own game, but I think when we received the ball, we didn't create enough chances because the lines was really closed. And you know, it's a draw. I think for both teams, it's not the start that we all hoped of. But you know, it's a draw, and I think on the end, we both happy with the point at this point. Thank you very much. Thank you. Evo, kratko, dakle, teška utakmica i sam Ziyech kaže, prepustili su svjesno loptu, dakle, i posjed hrvatskoj reprezentaciji, nisu mogli stvarati puno prilika, ali ni protivnik, linije su bile blizu, a nije to start, naravno, koji su možda priželjkivali obe reprezentacije, ali po bod je tu, već smo to sve rekli, evo, možda slažete li se vi, dakle, Antone, da će nam Kanada možda više odgovarati? Bod je dobar, to je najvažnije. Da li će nam Kanada više odgovarati, to ćemo vidjeti za koja 3-4 sata. Jer danas na večer igraju Belgija i Kanada, pa da vidimo Kanadu u istinu na djelu. U kvalifikacijama se pokazala, da bi za svjetsko prvenstvo je pokazala lice koje najavljuje opasnost. I imaju onoga Davisa, najbržeg nogometaša na svijetu koji postoji na ljevome beku, kojega gledamo stalno i divimo se u momčadi Bayerna, i on u reprezentaciji igra i još ležernije nego što igra u Bayernu. I ofenzivnije. I ofenzivnije. I treba njega hvatat po cijelom, to je levoj strano igralište. Kako?
Postoje naravno načini neka o kojima ćemo pričati kad dođemo do njih, jasno. Da, apsolutno. A rekli ste, Belgija, Kanada večeras, još nas čeka program u onoj skupini s kojom se križa Hrvatska, Njemačka i Japan, te Španjolska i Kostarika, Njemačka i Japan za evo nekoliko minuta, pa idemo pogledati priču o njima i onda najaviti taj susret koji nas uskoro čeka. U uvodnoj utakmici skupine Japan igra protiv četvorostrukog prvaka svijeta Njemačke. Kod Elfa došlo je do promjene na klupi. Joachim Löw odstupio je nakon 15 godina, a kormilo je preuzeo Hansi Flick, njegov pomoćnik 2014. kada je Njemačka osvojila svjetsko prvenstvo. Donedavno je bio i glavni trener Bayern. Flick je osvojio 6 trofeja u svojoj jedinoj punoj sezoni na klupi Bavaraca prije nego što je preuzeo reprezentaciju nakon dvostrukog neuspjeha Njemačke na svjetskom prvenstvu 2018. te Euro 2020. Wir wollen und wir müssen moramo igrati najbolje što možemo. Gurati do maksimuma i to je ono što očekujemo od svojih igrača jer su oni apsolutno svjetska klasa. Iskusni dvojac Timo Werner i Marco Reus izostali su zbog ozljede, a 19-godišnji Jamal Musiala sada je pravi izbor za početak turnira protiv Japana. Napadač je nastupio u svakoj utakmici za Njemačku ove godine, a ima i velik potencijal da postane jedna od glavnih zvijezda na prvenstvu. Ovo je Japanu 7. uzastopni nastup s ciljem da po prvi put prođu u osminu finala. Nikada plavi samuraji nisu bili tako blizu četvrtfinala nego prije 4 godine kada je Belgija preokrenula rezultat od 2 gola za ostatka i stigla do pobjede pogotkom u 94. minuti. Iskustvo je to koje su Japanci pretvorili u svoju korist. Što se tiče tog susreta s Belgijom, od tada sve međunarodne utakmice, bilo prijateljske, nokaut utakmice i ostale, uvijek razmišljam kako bi se pripremio da je ovo utakmica protiv Belgije. To sam napravio i sada sam spreman za svaku utakmicu. U Kataru će kapetan Maja Yoshida voditi obranu koja je primila samo 6 gola u 18 susreta kvalifikacija. Yoshida i njegov partner u obrani Yuto Nagatomo mogu se pohvaliti s više od 250 međunarodnih nastupa te igrom na svom trećem, odnosno četvrtom svjetskom prvenstvu, a njihovo iskustvo moglo bi biti ključno protiv snažnog njemačkog napada. Naša obrana postala je jača, naporno radimo i vrlo je važno da smo jedinstveni i čvrsti kao momčad. Duži smo jedan, dakle, ispravak informacije. Japan jest izborio osminu finala na prošlom prvenstvu. Sjećamo ga se, Antone, osmina finala. Vodili su protiv Belgije 2-0. Igrali su odlično prvenstvo. Igrali su sjajno tu utakmicu s Belgijancima. Poluvrijeme je bilo 0-0. Početkom drugog poluvremena su Japanci postigli 2 pogotka i igrali su ko navijeni, kao da se Belgija ne može uopće vratiti na tu ligu. Mislim da je ona bila čudna glava Fertongena. Međutim, da. Belgija se vratila se iz mrtvih i postigli su... Sad su izjednačili su i postigli pobjedu na onu kvalitetu koju Japanci nemaju, a to je visina. Ali Japanci su tada jurnuli. Fertongen je zabio prvi gol, Fellaini je zabio drugi gol i onaj Šadli, visoki dugački, je zabio treći gol, 3-2 je Belgija pobjedila. To je to, sjeća nas i tekako svježa. Ali utakmica perfektna. Da. A ovdje od tih Japanaca nema mnogo, jer je izbornik je tražio novu reprezentaciju, zadržao neke starije igrače, ali tu ima i nekih vrlo, vrlo novih, vrlo obećavajućih doći igrača. Ćemo do njihovog sastava, baš, ali sam vas htio pitati generalno, Njemačka, Japan, Njemci su na prošlom prvenstvu s Korejom imali problema, znamo tu skupinu u kojoj su još bili Švedska i Meksiko, ali kako gledate na ovaj ogled? Pa Flick ima veliki problem. Bayern igra sa četvoricom u zadnjoj liniji. Niti jedan Njemac. Desnog beka igra Pavard, lijevoga beka igra Davis, stopere igraju Upamecano i drugi stoper je Dakle, De Ligt. De Ligt je drugi stoper. Znači, to, niti jedan Njemac. I on sad u toj momčadi, u reprezentaciji, vraća igrače koji su izbačeni iz Bayerna i koji su prešli recimo u Borussiju Dortmund poput Zilea
i sa tim igračima on sad pokušava složiti i pokrpati momčad. Evo Tomislave, sastava Njemačke. Nema kontinuitet utakmica u Real Madridu kao prije u Chelsea. Da, Schlotterbeck, dakle Ridiger stoper, Zile desno, Raum lijevo, Gundogan, Kimmich, Miller, Musiala, Gnabry i Kai Havertz u vrhu napada, Tomislav. Ma odlično je to momčad, samo mi malo čudi da Zile igra desnog beka sa svojom konstitucijom i ne baš brz, da li će možda okrenut na tri stopera pa dignut Rauma lijevo i Kimmicha pomaknut na tu desnu stranu jer je igrao puno puta i tog desnog beka u Bayernu, pa spustit Musiala bliže Gundoganu, ali vidjet ćemo, ne vjerujem da može Zile odigrat kvalitetnog desnog beka, ali moramo i tu stvar vidjeti. Sané je imao nešto i problema s ozljedom, vidimo ga tu na klupi. Da, ne, jasno, tu nedostaje Sané, apsolutno, ne, tu nedostaje, po meni nedostaje i Goretzka, koji je igrao odlično u paru sa Kimmichom u Bayernu, na toj poziciji zadnja dva vezna. Ali dobro, vidjet ćemo. To a dobre vratare, pitanje, Tomislav, pitanje Flikovog izbora. Da. Na klupi, kad gledamo Trapa i Ter Stegena posebno. Ter Stegena i Neuera i Trapa, to su tri vrhunska ovoga golmana. Ali kad gledamo danas, stanje s golmanima je puno bolje nego prije. Svaka reprezentacija, skoro 95% reprezentacije ima vrhunske golmane. U odličnim klubovima nisu to baš golmani koji će ovoga biti problem bilo koje reprezentacije. Idemo na Japance, evo Antone, pogledat ćemo i njihov početni sastav, već ste nešto. Zadnja linija Endo, Tanaka, pa zatim trojac ofenzivni Ito, Kamada i Kubo i Maeda u vrhu napada. Da, to je kombinacija igrača koji su ostali iz one reprezentacije koja je igrala 2018. godine u Moskvi i mladih novih igrača. I među tim mladim novim igračima postoji neki, jedan koji mene oduševljava, to je Kubo. Ja krasan, mladi igrač, 21 godinu ima, perfektan. A najbolji igrač im je vrlo vjerojatno Ito. Jedan, isto, brzi, kovjetar, dribler, sve ovo. To on igra u nogomet koji smo već mnogo puta gledali. Vrlo brza igra, tehnički su jako jaki, jedino imaju te fizičke defekte koje ne mogu popraviti. Ne mogu, skok igra im je feler veliki. Sudar dvije različite momčadi koji nam se bliži, a sudit će nam ga Mario Salvadorac Ivan Barton. Da, pomalo novo ime na međunarodnoj sceni, obzirom da je međunarodni sudac od 2018. dok se odigravalo prošlo svjetsko prvenstvo. Za njega ovo veliki uspjeh plasirati se na, kao kandidat među 40 najboljih sudaca, odnosno 33. Ali vidit ćemo kako će se ovoga prezentirati, kako će odraditi utakmicu. Definitivno mladi sudac koji apsolutno ima očito sve predispozicije da postane još bolji, a ovo je na njemu sad jedan novi izazov kako će odraditi ovu utakmicu. Hvala vam gospodo za ovaj dio emisije, a mi idemo prema susretu Njemačke i Japana na stadionu Kalifa kojeg će prenositi kolega Luka Petrinec.